Poštovani pratitelji, danas sam sudjelovao na predavanju i na izložbi o Hrvatici koja je rođena u Novom Zelandu, Emiliji Batistić, na engleskom jeziku u Hrvatskoj matici iseljenika. Iako je predavanje bilo na engleskom, mogli smo jako dobro doživjeti život te vrlo izuzetne žene koja je bila i spisateljica, također i priču o prvom dolasku Dalmatinaca na Novi Zeland 1800 do 1900. godine i život hrvatskih iseljenika u to doba. Ovakvi susreti, kao što je ovaj danas u matici hrvatskih iseljenika, pokazuju još uvijek da postoji duboka povezanost hrvatskog iseljeništva i onih koji su porijeklom Hrvati nakon 150, 200 i više godina. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz matice. Na mom YouTube kanalu možete pogledati nekoliko kratkih filmova koji su ovu prezentaciju stavili u videozapis. Lijepi pozdrav!